sam kao predsjednica Privredne komore Crne Gore ponovo u Pirotu i da nastavljamo dugogodišnju suradnju sa Privrednom komorom Pirota i uopšte sa privredom ovog grada. Naime, Srbija je najvažniji spoljno-trgovinski partner Crne Gore i značajan dio i našeg uvoza i izvoza realizujemo sa Srbijom. Ono što je negdje naša ambicija, odnosno zadatak ovih dana u razgovorima sa kolegama iz Privredne komore Pirota jeste da preuzmemo dobra znanja i prakse kada je u pitanju funkcionisanje slobodne zone Pirot, jer u našoj slobodnoj zoni Bar i vjerujem u budućnosti i u drugim slobodnim zonama želimo da uspostavimo sličan model poslovanja, a podaci, odnosno rezultati iz prethodnih godina kada je u pitanju slobodna zona Pirot nas upućuju na to da je to dobar model poslovanja za privredu. Još jedan, na naša ambicija svakako jeste da privučemo i dio privrede ovog regiona, da se robe tranzitno, odnosno da se kreću preko luke Bar kao naše najveće i najznačajnije luke. Tako da vjerujem da će današnji razgovori dati rezultate i da ćemo dio onoga što radite ovdje prenijeti u našu zemlju. I pored Privredne komore Pirot kao regionalne, sarađujemo i sa drugim regionalnim komorama u Srbiji. Navešću primjer Privredne komore Vojvodine s kojom često sarađujemo, obzirom da je i negdje taj region jako blizak Crnoj Gori. A druga važnost saradnje jeste da i pored toga činjenice da smo nacionalna komora, Crna Gora i veličina našeg tržišta nije toliko veliko, tako da nekada saradnja i sa regionalnim komorama je dobrodošla i negdje nam služi za uspostavljanje primjera dobre prakse, odnosno za prenošenje znanja koje vi ovdje posjetite.